Najbolji u baštini utjecajni projekt i naziv je izložbe nagrađenih muzejskih, baštinskih i konzervatorskih projekata koji su nagrađeni u prošloj godini. Ove godine ćemo u Dubrovniku imati 28 projekata sa 3 ili 4 kontinenta. Među njima je, bit će vam sigurno zanimljivo znati, 2 iz Kine, 2 iz Japana, 2 iz SAD-a, 1 iz Kanade, nekoliko, naravno, dosta ili više njih iz Europe, 1 iz Irana. Izložba zapravo nudi pregled konferencijskog programa 14. izdanja konferencije Najbolji u baštini, jedine konferencije te vrste na svijetu, koja se uvijek održava u Dubrovniku, upravo zbog jedinstvenosti koncepcije. Mi smo osnovali na patentu da, znajući da postoji barem 300 nagrada za razne uspješne projekte na području baštine, muzeja ili konzervatorstva, mi izabiremo od tih najbolje nagrade iz prethodne godine i onda ih prezentiramo ovdje u Dubrovniku. Konferencija nudi osobiti izbor najkvalitetnije strukovne prakse, ističe Šola, stoga savršeno odgovara ovom ambijentu. Među njima su i neke jako važne institucije, Victorian Albert Museum iz Londona ili najstariji, najbolji i najveći dječji muzej na svijetu iz Indianapolisa, pa onda i Muzej civilizacije iz Quebeca. Dakle, imamo jedan šminkerski izbor, ali u najboljem smislu te riječi. Svaka struka ima svoja mjesta odličnosti, naglašava Šola, no zna se koje su najbolje nagradne sheme na svijetu. To je Europska nagrada za muzej godine, to je Europska akademija za baštinu i to je Europska nagrada Europske unije za baštinu, odnosno za konzervatorstvo. Usprkos vrijednosti, ali i rijetkosti ovog izvornog proizvoda, isti je prepoznatljiviji van granica Lijepe naše. Upravo stoga i ova konferencija ima veliku važnost. Pruža jednu jedinstvenu, izvanrednu priliku da se razmjenjuju iskustva i da učimo na najboljim primjerima iz muzejske, konzervatorske i baštinske prakse. Kako se smanjuje financijski prostor, logika više dolazi do izražaja. Pa ravnatelj projekta Tomislav Šola ističe. Mi smo doista i dijelom financiranjem, organizacijski svakako, pa pomalo i duhom konferencije postali ne samo svjetska, jer to jesmo po svom sastavu, nego i Dubrovačka konferencija.